Župa Svetoga Josipa u Zenici osnovana je dekretom biskupa Šarića 31. listopada 1935. godine i jedna je od pet župa na teritoriju grada Zenice i šire koje djeluje. Župa Svetoga Josipa prije rata brojila je negdje oko 8.500 vjernika koji su živjeli u 3.000 i nešto obitelji. Dok je u današnje vrijeme taj broj župljana i obitelji drastično smanjen, evo iz nama poznatog razloga, a to je evo rata, da su u ratu mnogi obitelji potražili mjesto svoga boravka na nekakvim drugim mjestima, a evo i nakon rata mnogi mlađi obitelji su potražili sigurnije mjesto svoga života za sebe i za svoje obitelji. Kao što rekoh, župa broji već lijepi broj godina i toj župi djelovao je veliki broj svećenika. Ja sam 11. po redu župnik ove župne zajednice. Danas u župnoj zajednici sam ja kao župnik. Na raspolaganju je za pastoralne aktivnosti također novoimenovani ravnatelj od prošle godine, veličasni Vlatko Rosić, koji dijeli u ovoj župnoj zajednici uzimajući nedjeljom svete mise, i tri časne sestre u Šulinke koje, evo, svaka u svom domenu daje svoj doprinos od župnog vjeronauka, vođenja zborova, uređenja samoga prostora crkve i liturgijskog, kako ruha, tako i posuđa. Sestre su uključene u cjelokupni pastoral župe, a to je vjeronauk djece od prvog razreda do osmoga. Deveti razred ima gospodin župnik. Onda imam pripravu za sakramente odrasli, znači inicijaciju. Onda imamo posjet bolesnicima. Onda sakristanska služba. Rad sa mladim obiteljima, oni su u zajednici Sveta, prijateljice Svete Anđele. Onda djecu koja žele raditi neki ručni rad ili nešto, imamo ih po grupama. I to su djeca mali plamičak koji će kasnije prerasti u gorući grm. I zajednica Gorući grm, ona je najaktivnija zajednica mladih, koji obavljaju raznorazne potrebe župe, bilo da radimo Advent fest, Uskrs fest sad radimo, znači radimo jaja, to onda prodajemo, pa taj novac prikupljen je za potrebe obitelji koji su siromašne. Evo, kako vidite, ovdje mi sad radimo jaja koja inače radimo s mladima. A s obzirom da je jedan dan u tjednu jako malo vremenski da bi mi to mogli puno napraviti, onda mi sestra još radimo u rekreaciji. Mi smo sad u rekreaciji. I onda, evo, time se bavimo, pravimo jaja i znamo i čestitke raditi. Onda razno razne od gipsa isto predmete pravimo i to prodajemo, mladi to prodaju, uz čaj, rakiju, kolače koje prodajemo, i taj sav, to svo novac koji dobijemo dajemo za obitelji koje su u potrebi. I to mlade jako oduševljava. I još župnik je predložio, i to je bilo već i prije, da su mladi odlazili osamljenima, bilo bolesnima, bilo starcima, i pomogli u kući. Bilo da pospreme, bilo da nešto kupe što im treba, ili jednostavno da s njima porazgovaraju.
župi, kao i u svim župama naše nadbiskupije, a vjerujem tako i u svijetu, da obavljamo one uobičajene pastoralne aktivnosti koje imamo, a to su prvenstveno svete mise, na koje vjernici evo svakoga dana sudjeluju i dolaze nekih 15 do 20 osoba svakoga dana bude na misi. Pola sata prije početka svete mise molimo krunicu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji si svetog Josipa izabrao za zaručnika prečistoj djevici Mariji. Sveta Marija, Majka Božja, moža za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna. Nedjeljom imamo tri svete mise u župnoj crkvi. Jedna misa bude na filijali u Drivuši. Zatim u radu s djecom, s mladima, uobičajen župni vjeronauk koji zajedno sa časnim sestrama držimo. Zatim imamo zajednicu mladih koje nastojimo aktivirati, animirati mlade da svoje vrijeme budu spremni žrtvovati za rast najprije u vjeri, a onda i staviti svoje vrijeme na raspolaganje kako bi pomagali drugim ljudima, svojim vršnjacima i onim mlađim da dadnu svoj aktivniji dio u rastu jedne župne zajednice. Zatim imamo u župi, na teritoriju župe, jedan postojan vid pastorala, to je pastoral zatvorenika. Evo, na teritoriju župe Svetoga Josipa je kazneno-popravni zavod u Zenici i svakoga tjedna, četvrtkom u 11 sati, odlazim slaviti svetu misu, zajedno s njima razmišljati, promišljati, poticati evo na veću zauzetost u svojoj vjeri, evo da nekako sami zatvorenici uvide možda svoje greške u svome životu, da se pokaju iskreno i da nastoje nakon izlaska iz kazneno-popravnog zatvora evo promijeniti svoje ponašanje i ne dopustiti da se vrate prijašnjim aktivnostima i da na taj način jednostavno stvori sebi prostor za jedan kvalitetniji, ljepši, radosniji, na koncu ispravniji život. Jedna od stvari koje se evo svakako bitno i važno u našoj župnoj zajednici jest da u vremenu pred sam patron Svetoga Josipa mi imamo poznate devetnice Svetom Josipu, odnosno devet srijeda prije samoga patrona, evo vjernici ove župe, ali isto tako i svi župa ovdje u Zenci pa i šire dolaze hodočaste, preporučuju se zagovoru Svetoga Josipa. Evo vjernici svi župa dolaze moliti njegov zagovor, pomoć za svoj svakdašnji život, a i promišljajući o tajnama naše vjere po uzoru na Svetoga Josipa, sami nasljedovati njegov primjer kako bi istinski mogli, evo poput njega i mi u ovome životu živjeti, svijetliti, davati jedno svjedočanstvo vjere u ovakvom vremenu i svijetu kakav jest. Svakako da u svim tim aktivnostima evo pomažu brojni vjernici koji jednostavno na taj način pokazuju svoju vjeru i žele prenijeti svoju vjeru na sve one koji su zajedno s njima. Župljanka sam ove župe, znači od svog rođenja, krstila sam se ovdje, pričesla i krizmala. Također sam znači članica Gorućeg grma koje ujedno skuplja mlade u ovoj župi. Što se tiče članova našeg Gorućeg grma, naše brojke variraju od samog početka do dana danas. Starije generacije normalno odlaze na fakultete, da li su u Zenci, da li negdje drugo. Mlađe generacije dolaze, ali pretežno od 20 do 30 članova. Naša zajednica također organizuje i Advent Fest. Za to vrijeme pravimo ukrase, adventske vijence, čestitke za Božić, te prodajemo svake nedjeljne mise i taj prikupljeni novac šaljemo nekim obiteljima kojima je taj novac potreban. Također imamo i dječje ljeto, otprilike traje od 2 do 3 dana i
Na tom dječjem ljetu većinom su djeca od najmanjih uzrasta pa sve do devetog, čak prvog srednje. Na tom dječjem ljetu većinom obavljamo duhovne obnove, te se družimo sa djecom i upoznajemo ih, u stvari, našu ljubav prema Kristu. Govorimo im kako se treba ponašati u našoj zajednici, te većinom djeca sa tog dječjeg ljeta se pridružuju našem gorućem grmu, jer upoznaju u biti kakvo je naše djelovanje u našoj župnoj zajednici. Također imamo 72 sata bez kompromisa gdje je poznato u čitavom svijetu. To su znači 3 dana rada, da li pomaganje nemoćnima, da li pomaganje nekima kojima je potrebna naša, ne samo naša pomoć, jer mi smo premladi da njima pomognemo, nego pomaganje da spoznaju vjeru u Krista, znači da se moli i da skontaju da vjera puno pomaže u njihovom životu. Oca i Sina i Duha Svetog. Gospodin s vama. Župna crkva Svetoga Josipa izgrađena je od 1935. godine do 1939. godine. U tom vremenskom periodu od 4 godine napravljena je nova crkva sa novim temeljima i novim oblikom, jer je ova crkva Svetoga Josipa zapravo izgrađena na temeljima crkve Svetoga Ilije, koja je bilo puno manja. I kako je sama župa iz godine u godinu rasla s brojem vjernika, pretpostavilo se da stara crkva Svetog Ilije sa svojim dimenzijama ne bi zadovoljila potrebe vjernika ovoga kraja, koji se iz godine u godinu povećavao. Zato je napravljena nova crkva u ovim dimenzijama koje imamo danas. Crkva je u ovom vremenskom periodu, koliko ja poznajem i znam, 2002. 3. i 4. godine je obnavljana jednim dobrim dijelom, kako izvana, tako i iznutra. U ovih 10 godina, koliko sam ja župnik, isto tako nastojali smo crkvu učiniti jednim ljepšim mjestom za vjerske obrede i za susret s Gospodinom, te smo i mi poduzeli nekakve promjene s ciljem poboljšanja. Prvenstveno smo zamijenili stolariju, prozore i vrata na crkvi koju smo uspjeli ove godine zamijeniti. Zatim smo odradili i ugradili novo stepenište. Zatim smo stavili novi razglas i učinili smo kvalitetniju amplifikaciju zvona. Tako da bi mogli reći da je crkva u ovih 10 godina poprimila jedno ljepše, ugodnije ozračje, i evo u ovoj godini koji je pred nama planiramo zaokružiti tu jednu cjelinu obnove crkve time što ćemo nastojati crkvu obojiti iznutra novim bojama, jer kao što vidite, možete primijetiti tragove izmjena, pogotovo kod prozora i kroz vrata, koje zapravo zaslužuju jednu ujednačenost i koja će biti zapravo jedna kruna na kraju te sveobuhvatne obnove koje smo poduzeli kroz ovaj period ovdje dok ja jesam. U crkvi danas dominiraju freske koje je izgradio Josip Gruber iz Slavonskog Broga 1958. godine. Evo, to su jedna od važnijih umjetničkih dijela koje se nalaze ovdje u crkvi, i oni ovakvi kakvi jesu, podložni vremenu, vlazi i svim onim promjenama koje se događaju, zahtijevaju jednu konzervaciju koju ćemo nastojati u ovom vremenu koji je pred nama nekako pokušati da ih zaštitimo, kako ne bi propadali i kako bi sačuvali od zuba vremena.
Rekao sam da je župa nekada prije rata brojila veliki broj obitelji i veliki broj župljana. Evo ove godine nakon blagoslova obitelji koje smo obavili 2017. odnosno 2018. godine, došli smo do podataka sljedeći, a to je da župa trenutno broji 819 obitelji u kojima živi 1648 župljana. U ovih 10 godina, evo od kako sam ja župnik, mogu reći da je broj se drastično smanjio, negdje oko 750 duša. Ako uzmemo u obzir da 60-ak ukopa svake godine imamo, razlika bi bila da su to obitelji koji su, evo, kako u današnje vrijeme, tako i ovih 10 godina pronašli mjesto svoje egzistencije u nekakvim drugim mjestima, drugim krajevima. Sigurno da to nimalo nije lijep podatak jer se župa iz godine u godinu smanjuje. Ali takvi su podaci kakvi jesu. Ono što možemo mi ovdje sa sigurnošću reći jest da nastojimo svi zajedno ohrabriti sve ove župljane koji su ovdje ostali, kako ove starije, tako, a pogotovo ove mlađe, da čovjek može ostvariti svoju egzistenciju i svoj život ovdje gdje jest. I da ponekada nije najvažnije ono materijalno koje čovjek danas traži i da to materijalno, gdje god on bio, može pronaći, ali može to materijalno i sigurnost nekakvu svoga života pronaći i ovome gradu i ovoj župnoj zajednici. Međutim, danas nije samo ta materijalna strana koja potiče ljude na seljenje iz jedne sredine u drugu, nego je i situacija u kojem se, evo, nalazi naše društvo danas u našoj državi Bosni i Hercegovini. Međutim, oni koji ostaju tu, evo, ovu župnu zajednicu vide i pronalaze kao mjesto gdje uistinu mogu hrabriti sebe svakodnevno kroz dolazke na svetu misu, živeći, susrećići se jednostavno s drugim ljudima. Tako da ova župna zajednica svakako nastoji učiniti sve ono što čini svaka druga župna zajednica, a to je donositi Isusa Krista ljudima i kroz susret s Isusom nekako izgrađivati svoje međuljudske odnose.